Zbog najavljenog pokretanja revizije presude protiv Srbije, BiH je sasvim izvjesno već u političkoj krizi, a njeno težište sa predsjedništva danas je premješteno i na BiH parlament. Održavanje sutrašnje sjednice predstavničkog doma je neizvjesno s obzirom da je preglasavanjem srpskih predstavnika na proširenom kolegijumu ovog doma odbijen zahtjev zamjenika predsjedavajućeg Mladena Bosića da se ona odgodi. Srpski poslanici kažu bit će u parlamentu, ali na sjednici učestvovati neće. U uslovima kada o odluci o reviziji koja je u isključivoj nadležnosti predsjedništva raspravljaju pojedinci na neformalnim sastancima, nema ni demokratskih uslova za zasjedanje parlamenta, ističe Bosić, koji je zatražio odgađanje sutrašnje sjednice dok se ne razriješi ova, kako kaže, ustavna kriza. Na neki način smo upozoreni da se dešava oduzimanje ingerencija ustavnih predsjedništva Bosne i Hercegovine u takvim uslovima ne postoji mogućnost za održavanje normalne sjednice predstavničkog doma. Bosićev prijedlog odbijen je preglasavanjem srpskih predstavnika na sjednici proširenog kolegijuma doma, koju je prije kraja napustio predsjedavajući kluba SNSD-a Staša Košarac. Ocijenivši nekorektnim preglasavanje Srba, Košarac je istakao važnost što svi srpski predstavnici u zajedničkim institucijama imaju jedinstven stav o ovom pitanju. I smatram da je veoma važno da je zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma razumio i shvatio poruke institucija Republike Srpske kada je u pitanju postupanje u vezi sa revizijom tužbi. To što su predstavnici jednog naroda preglasani od strane drugog, jer je HDZ-ov Nikola Lovrinović bio suzdržan, za Bošnjake izgleda nije važno. Prijedlog je odbijen i sjednice će biti, poručuje predsjedavajući doma Šefik Džaferović. Sjednica predstavničkog doma ide po planu onako kako je to navedeno u pozivu. Vidjet ćemo dakle šta će se dešavati sutra. Iz SDS-a poruka da sutra na sjednici biti neće, jer ne žele, kažu, da učestvuju u vrzinom kolu koje je započeo Bakir Izetbegović. Ne, nećemo sve dok se svi u ovoj zemlji ne urazume. Sutra nisu stečeni uslovi i očekujemo da predsjedništvo razjasni ovu situaciju. Mi ćemo biti tu u parlamentu, da ne bude pogrešno protumačeno. Ne napuštamo institucije, ne napuštamo parlament, ali smatramo da sutra nema uslova za održavanje sjednice parlamenta. Ovo vam je odraz vladajuće koalicije u Bosni i Hercegovini, ali također odraz toga, znate kada će SDS osvojiti vlast u RS-u? Neće nikada na ovaj način. Jer ovo što oni rade i što pokušavaju raditi ovdje pravi od sebe samo priljepak SNSD-a. I to je žalosno. I dok se vagalo hoće li ili ne biti sjednice, srpski predstavnici koji su dio BiH većine okupili su se kod Mladena Ivanića, koji poručuje da najavljene paralelne institucije koje pripadaju samo jednom narodu ugrožavaju mir i stabilnost BiH. Zajednički smo jako zabrinuti za ugrožavanje Ustava Bosne i Hercegovine. Vrlo jasno da odluke u ime Bosne i Hercegovine mogu donositi samo institucije Bosne i Hercegovine, a ne nikakve paralelne institucije. I mi smatramo da je zaista stanje vrlo zabrinjavajuće. I dok je Ivanić pozivao Izetbegovića da se vrati u institucionalne okvire, on je izgleda ponovo pozvao nekadašnjeg BiH agenta Sakiba Softića, koji je svjesno izbjegavao novinare pri ulasku u zgradu predsjedništva. Moguće je da su razrađivani detalji Izetbegovićevog sastanka sa bošnjačkim političkim, vjerskim i nevladinim predstavnicima najavljenog za petak, na kojem bi se možda mogao pojaviti i kontroverzni Nezim Halilović Muderis, imam džamije Kralj Fahd, glavnog vehabijskog uporišta u Sarajevu. Podsjećamo, on je još ranije pozvao da se tužba protiv Srbije mora obnoviti ili će baciti fetvu na bošnjačke političare, koji se od njegovih radikalnih stavova, punih mržnje prema Srbima, nikada nisu ogradili.